možete reći par riječi, koje su danas emocije? Pa, mi u godišnjicu Kristalne noći koja se dogodila 9. studenog 1938. obilježavamo već niz godina, ove godine je to vrlo skromno, obzirom na pandemiju. Znamo to i u sjećanje na taj strašan događaj, spomen na žrtve, ali prije svega zbog razloga koji su do tih žrtava doveli. Zbog toga što to postoji potencijalno, nažalost, u svakom društvu i samo se u određenim izvanrednim i neugodnim okolnostima može realizirati. Recimo, u današnjim vijestima možete pročitati da su u Europi neke europske organizacije ustanovile da je antisemitizam porastao u vezi sa osjećajem ugroženosti ljudi od COVID-a. Da su, jer je to naprosto u dijelu jednog dijela ljudi u psihi, da vlastitu nesigurnost, vlastitu strah projeciraju na konkretnu individu ili na konkretnu grupu. I progon Židova u čitavoj Europi. Nije bio samo u Njemačkoj, to se proširilo po čitavoj Europi, kao što znamo i ovdje je bila nezavisna država Hrvatska koja isto tako imala rasne zakone sa gotovo istim proganjanjem istih ljudi, a to su bili Romi, to su bili Židovi, NDH, to su bili i Srbi, to su bili i svi oni koji su bili neprijatelji po političkom uvjerenju. I da dalje ne dužim, nažalost, iz povijesti ništa ne učim. I iseljavanje Židova opet postoji. I vama je jako dobro poznato da židovske objekte, to znači sinagoge, općine po Europi, čuva policija pod, moglo bi se reći, naoružana družina. Posljedica je to svega ovoga što se ovdje događa, posljedica je to ovoga što se radi kod nas revizije povijesti, posljedica je to općeg nezadovoljstva i dozvoljavanja svakome da radi i govori što hoće. Jer demokracija i anarhija nisu isti.